Pozdrav svima ljudi, dobrodošli Eldar Gaming HD. Da ću vam pokazati top 5 igrica, znači po meni, koji se meni sviđaju, koji sam ja igrao i ono sada ja kažem. Na petom mjestu je Modern Combat 5, Blackout. Na četvrtom mjestu je Nova 3. Na trećem mjestu je Gangster Vegas. Na drugom mjestu je Asphalt 8 Airborne. I na prvom mjestu po meni je Brothers in Arms 3. Brothers in Arms 3. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Idemo s nekom sljedeće. Lajkajte video, šerujte, subscribe na moj kanal. Ćao!